Obrtnicima i vlasnicima trgovačkih društava poštom stižu uplatnice za upis u registre. Riječ je o e-registru i gospodarskom registru. No, mnogi obrtnici i vlasnici poduzeća smatraju da su dovedeni u zabludu, jer im iz dopisa nije jasno je li upis obvezan ili dobrovoljan. Obrtnik Renato Bočak svakog mjeseca prima hrpu računa i uplatnica. Iskustvo ga je naučilo da dobro pazi komu će novac uplatiti. Može vam svako poslati uplatnicu, naravno, ali problem je kad se počne elaborirati ta uplatnica kao nekako usklađenje sa nekakvim zakonima, onda tu dosta zbuni ljude i onda dođe do tih problema, neko i plati, pa često i ja nekad platim nekakve ne treba, jer smo se navikli slikati s mobitelima i samo ide to, tako da se dogodi glupost. Zbunjen je bio i Davor Savljak kada je dobio uplatnicu za upis u e-registar. Prvi dojam je bio da mi taj dopis šalje porezna ili ne znam, ne neka državna institucija, jer je sve u biti sročeno članak 1 stavak 2 i tak dalje. Međutim, platitelj je sasvim nešto, neki 10, u biti privatna firma. Obrtnička komora upozorava, upis u e-registar nije obvezan. Uz samu uplatnicu dolazi jedan dopis u kojem nije izričito navedeno da se ne radi o obvezi. Međutim, taj dopis u sebi sadrži poveznicu na web stranicu trgovačkog društva na njegove opće uvjete. Uvidom u te opće uvjete vidljivo je da se radi o ponudi. Na isto upozorava i gospodarska komora. Trgovačkim društvima stižu ponude za upis u e-registar i gospodarski registar, a oni nisu obvezni. Stigne vam dopis u kojem je tekst koji bi vam trebao objasniti situaciju, ali dobrom dijelu ljudi ta situacija baš neće biti jasna. Jednoj ponudi u zadnjem odlomku se navodi da ponuda nije obvezujuća, ali nakon što čovjek pročita 5 dosta formalnih i strogih odlomaka prije toga, može se naći u zabludi da taj dio preskoči. Mnoge zavede popust koji se nudi, a koji vrijedi samo tjedan dana. Pa zapravo to je ključni element koji natjera ljude da reagiraju puno brže nego što bi to trebali. Pod ponudom nekog kratkog roka daju popust od 30% punog iznosa i zapravo ljudi se žure iskoristiti taj popust, a ne razmisle o posljedicama. Pitali smo odvjetnicu koja štiti potrošače, je li kod takvih ponuda sve po zakonu. U općim uvjetima vrlo jasno piše da je to naplatno i ne piše vam da je to obvezno, jel? Ali je problem da poduzetnici u masi nekakvih administrativnih problema s kojima se nose svaki dan nemaju vremena sjesti to i pročitati, nego automatizmom nekako daju svom računovodstvu i kažu evo platite. No za razliku od potrošača, za obrtnike i poduzetnike vrijede druga pravila. Vi kao poduzetnik niste potrošač, smatra se da imate jednu višu razinu znanja i ako ga nemate morate se potruditi da dođete do tog znanja. Znači kad ste potrošač onda vi možete biti potpuno pasivni u smislu da ne morate proučavati zakone. Pa i obrtnici koji su fizičke osobe u ovom se slučaju pred sudom shvaćaju kao pravne. Obrtnici su fizičke osobe, ali se obrtnici ne smatraju potrošačem. Jel? Oni se bave gospodarskom djelatnošću, jel? Odnosno nekom profesionalnom djelatnošću, poslovnom djelatnošću. Znači oni rade neki posao da bi stjecali nekakav novac, a nije običan potrošač. No, je li možda sporno kako su e-registar i gospodarski registar došli do podataka o poduzećima? Agencija za zaštitu osobnih podataka od prošle godine istražuje ovaj slučaj. Ishod se čeka, uvijek moramo utvrditi činjenice sukladno zakonu. Naravno to ni ne smijemo komentirati konkretne slučajeve, kakav će biti ishod, o tome isključivo same stranke u postupku će biti informirane na vrijeme. E-registar vodi jednostavno društvo s ograničenom odgovornošću, DORA poslovno savjetovanje. Prije nekoliko dana promijenili su oblik društva i ime. Sad su digitalna platforma DOO. S njima smo se danima dopisivali i doznali ovo. Dopis nije namijenjen laicima, već samim time što laik potrošač nema nikakve koristi od naših usluga, niti mi nemamo interesa nuditi ih istima. Od gospodarskog registra koji vodi gospodarski popis dobili smo odgovor kako dolaze do informacija. Pretražujemo koji su poduzetnici nedavno otvoreni. Mnogima je još svježe sjećanje na probleme s registrom European Business Number.
Onima koji su nasjeli na prevaru, njemačka tvrtka slala je dopise, prijetila ovrhama, izmišljenim iznosima. To je trakavici na kraj stao njemački sud. Dulje vremena je postojala presuda njemačkih sudova po kojima njihove aktivnosti nisu bile u skladu sa njemačkim propisima, a cijela priča je završila tako da je tvrtka ugašena. To naravno ne znači da nije moguće osnivanje neke druge tvrtke u nekoj drugoj državi. Obje komore zato upozoravaju, za trgovačka društva obvezan je sudski registar i registar stvarnih vlasnika. Za obrtnike upis u obrtni registar. Ostali su registri komercijalni. Zato prije nego što platite, provjerite kome nešto plaćate. Otvoriti oči, informirati se pravodobno i ne plaćati dok nije potvrđeno što treba platiti i što je zakonski predviđeno da se mora platiti. Jer ni europski ni hrvatski zakon obrtnike i poduzetnike ne smatra potrošačima. O kolektivnoj tužbi zasad se ne razmišlja.